Hvaljeni su si, Marija. Lijepo je što postojiš. Zasigurno vas ova rečenica, poštovani gledatelji, podsjeća na profesora Tomislava Ivančića. Ovom omiljenom svećeniku Hrvata i uglednom teologu posvećujemo večerašnju emisiju Izdvojeno. Naime, 17. veljače navršit će se 5. godišnjica od njegovog rođenja za nebo. Ništa ne raduje kao radost koju si dao drugome. Umjesto gledanja u strah, gledaj u Isusa. Činiti dobro znači da među ljudima raste ljubav. Lijepo je što postojiš. Ovo su samo neke od poticajnih misli monsinjora doktora Tomislava Ivančića, svećenika Zagrebačke nadbiskupije, teologa, filozofa i sveučilišnog profesora, koji nas je napustio prije 5 godina u 79. godini života i 51. godini svećeništva. Vrhunac njegova djelovanja je hagioterapija, terapijska metoda za ozdravljenje čovjekove duhovne dimenzije, odnosno duše, čiji je utemeljitelj. Bio je voditelj brojnih seminara za duhovnu obnovu i evangelizaciju u domovini i inozemstvu. Na krajnje jednostavan, ali dubok način, ljudima je približio vjeru i Boga. Ohrabrivao ih je i poučavao kako se suočiti sa životom, posebno sa strahovima, navikama i ovisnostima. Ivančić je napisao više desetaka knjiga, od kojih je gotovo pola prevedeno na strane jezike. Osnivač je vjerničkog društva Zajednice Molitva i Riječ, te udruge Centar za bolji svijet. Bio je osobito uspješan u istraživanju čovjekove duhovne duše, njezine patologije i terapijskih mogućnosti, a poticaj za takvo istraživanje dobio je u praksi nove evangelizacije. Sveti Papa Ivan Pavao II. Imenovao ga je 2004. godine članom Međunarodne teološke komisije, a na drugi mandat iste komisije, 5 godina kasnije, potvrdio ga je Papa Benedikt XVI. Zbog svega što je govorio i radio brojnim vjernicima, njegovi seminari i nagovori ostali su i ostaće još dugo urezani u sjećanje. Ono što moram svojim vjernicima najprije pokazati, da su im bez Boga totalno nemoćni. Odakle sam došao? A kamo ja idem sa smrću? Ko to zna? A zašto ja moram živjeti? Ja to nikad nisam želio. I koja je moja svrha moga života ovdje? Koja je moja zadaća? Zato ono prvo, dakle, što je potrebno u našim propovjedima, to je to egzistencijski, dakle, egzistencijalno, bitno pokazati čovjeku, gledaj čovječe, bez Boga ti si nitko i ništa. Niti znaš odakle si, ni tko si, ni kamo ćeš. Niti možeš riješiti probleme ove zemlje, ni svoje bolesti, ni svoje smrti. Ništa ti ne možeš. Prema tome, on ti je potreban. Profesor Tomislav Ivančić je zaista bio autor misli koje mijenjaju život. I večeras u emisiji Izdvojeno nećemo o tome govoriti teološki ili teoretski, nego konkretno pokazati kako se zaista životi mijenjaju po učenju koje je iza sebe ostavio profesor Tomislav Ivančić. U tome će nam pomoći gosti u studiju Laudato Televizije, predsjednik Matične vrhovne uprave Zajednice Molitva i Riječ, gospodin Ivica Lulić, i čovjek koji će stvarno svojim životom potvrditi ovo što smo rekli da misli profesora Ivančića mijenjaju život. On je član Zajednice Molitva i Riječ, gospodin Tomislav Brejar. Hvaljen Isus i Marija, dobro nam došli. Hvaljen Isus i Marija, hvala lijepa na pozivu. Prije nego što odmah dokažemo, gospodine Tomislave, na vašemu životu da su to misli koje mijenjaju život, kratko, informativno, 5 godina nakon smrti profesora Ivančića, gdje je Zajednica Molitva i Riječ koju je on utemeljio danas? Zajednica je časom profesorovog rođenja za nebo, kako čusmo večeras, nekako postala jedna nova stvarnost. Ostavio je pravilo prema kojem, kako on reče, počinje stvarno djelovanje Zajednice Molitva i Riječ. I možemo također iz tog pravila iščitati, kako on također je tu rekao, kaže, dosadašnje djelovanje Zajednice Molitva i Riječ ili vaše djelovanje u zajednici bilo je usputno, a sad ono zapravo postaje stvarno. Tako da mi smo se, naravno, zajedno sa čitavom našom stvarnošću našli na jednom početku, tog se dobro sjećamo, ali zapravo od 5 godina danas nakon vidimo konture vrlo jedne, kako bih rekao, prema pravilu, prema nacrtu pravila
mogli bi reći, stvarnosti, praktične stvarnosti. S jedne strane imamo formaciju koja je vrlo intenzivna, imamo djelovanje koje je također intenzivno. I zajednica nekako, dok je prije bila onako pomalo u nastajanju, dok je profesor sebi mogao takvu jednu ulogu dozvoliti, ona možemo reći da ona sad ima čvrstu strukturu. Ali jedan veći izazov za vas, nekako je lako bilo biti u zajednici dok je profesor fizički bio među vama, je li? To je jedna jako, jako stvarnost, istinita i duboka koju ste sad izrekli, Tanja. Jer mi smo se uvijek mogli sakriti iza njegovog autoriteta. Mogli smo se uvijek iza njegove marljivosti skriti u svojom djelomičnom. Nekako smo otprilike bili baš onako kao neke one male muhice koje su cijeli dan, kaže, orale na njivi. Tako smo otprilike izgledali mi sa tim svojim angažmanima. Mislim, sad je nekako drugačija odgovornost. I možemo reći da ta svestrana ostavština, da nismo mi stvarno tu u neznanju. Mislim, jedno takvo djelovanje koje je zabilježeno tako u literaturi, u audiozapisima, televizijskim i kakvim sve načinima djelovanja, nama je danas vrelo iz kojeg mi crpimo mnoge stvari. Osim toga, zadnje 3 godine on se jako posvetio samoj zajednici. I možemo reći da nas je nekako ukorijenio u sve ono što je napisao u tom kratkom pravilu, sve na nama koje je okupljao gotovo svakodnevno, ne samo, dakle, na različite načine je okupljao one koje je nekako iznutra činio, polako nas je činio odgovornima za ono što nas je zapravo sada dočekalo. S jedne strane unutarnja formacija, a s druge strane vanjsko djelovanje. Gospodine Luliću, evo sad osvrnimo se na ovih 5 godina. Dakle, vi nastavljate jedno djelo nove evangelizacije. Ako se sjetimo početka, profesor Ivančić je krenuo s katehezama za mlade. Tu se rađalo još dok je nekako naša sloboda bila skrivena i dok smo je sanjali. Pa su došle 90. Došao je rat, došlo je jedno posebno poglavlje djelovanja, utjehe, ohrabrenja, smirivanja. Nakon toga liječenje ratnih rana i novi izazovi koje donosi suvremeni svijet. Ali sve to prati nova evangelizacija. Ima odgovor za svaki izazov. Imate li vi danas iz učenja profesora Ivančića odgovore za izazove našega vremena? Pa struktura je gotovo identična, odnosno način kako je on koncipirao evangelizacijske seminare. Oni su nastali na učenju crkve i na dokumentima crkve. I na kraju jako nas je uključivao dok je on djelovao da vidi kako ćemo mi to raditi zajedno s njim. Ono nam je ograničio vrijeme. Smijete po 5 minuta govoriti. Ali onda bi mi uvijek imali povratne razgovore kad su završili seminari na kojima je on nastupao, a mi smo bili svi sudionici koji smo, ajmo reći, evangelizatori. Onda bi nam sve rekao do detalje što smo napravili dobro, što nismo napravili dobro. Samo 5 minuta. Tako da u tih 5 on je puno toga vidio i možemo tako jednostavno reći da je on bio vrlo, vrlo, on je na lijep način, vrlo, vrlo, onako kako je radio cijeli život i sa studentima i sa raznim ljudima, imao je jedan način da uvijek čovjeka ohrabri, ali da ga ne zavarava. I to su bile one riječi i vjerujem neki su možda i stariji gledatelji se sjećaju toga. Zvali onaj broj telefona minuta za tebe, pa smo slušali duhovne misli, riječ za tebe. U svega nekoliko minuta profesor Ivančić je dnevno znao sažeti rečenice koje su nas nosile do idućega dana ili idućega tjedna. A da su njegove rečenice mijenjale život, evo potvrdit će gospodin Brejar. Sad dolazite vi kao potvrda svemu ovome što smo mi rekli, koliko je ta riječ utjehe i ta nova evangelizacija koja je krenula sa profesorom Ivančićem promijenila vaš život. Vi ste rođeni za zajednicu Mir kada je profesor Ivančić rođen za nebo. Je li tako nekako to? To je bio moj povratak u zajednicu. Uh-huh. Ja sam se u zajednicu prvi put susreo sa zajednicom 2005. godine. Kad sam imao jedno iskustvo susreta sa živim Bogom i onda sam ja mislio sad sam ja svet, sad sam ja najbolji, trčao po svim mogućim sadržajima kojih je Zagreb tad bio i sad bio pun. Smiljan Kožulj, Dobri pastir, Tabor, Zvezdan Linić. I slučajno mi neko rekao imaš i na Zavrtnici ovaj predavanje profesora Tomislava Ivančića. I to kad sam otišao tamo i čuo jednostavno sve što je čovjek rekao te pogađa i čini te jednim trijeznim čovjekom. I vidiš da trebaš malo stat na loptu i susreo si Boga, vidiš da su i drugi. Nije sad to nešto je spektakularno, ali treba naučiti kako sad živjeti s tim.
I bio sam 5 godina tad u zajednici, tad sam se oženio, počeo dobivati djecu, prvo, drugo, treće. I onda sam čuo da je, onda sam se malo udaljio od zajednice i kad sam čuo da je profesor umro, prijatelj mi poslao poruku, samo mi se probudila jedna ogromna zahvalnost što sam primio preko tog čovjeka i odlučio se vratiti. Nisam ja ni znao što je tad u zajednici, znao sam da postoji ovaj, nisam ni znao da je pravilo novo formirano. Rekao idem ja nazad i onda sam se vratio. I sad to što je Ivica rekao da se prije uvijek su se svi skrivali iza njega. Prije bila ta zajednica, ok, uvijek je bilo nekih sadržaja, bilo je burno, uvijek kvalitetnih nekih propovjedi, misa, seminara. Non stop smo upijeli, ali nije, ajmo reći, bilo definirano sad što si ti u zajednici. Ono, dođeš, prolaziš neke točke, mistagoške skupine, ovo ono. Ali i sad je to konačno baš fino, jasno, profesor pred smrt napisao pravilo po kojem ispada da odjednom niko nije član zajednice molitva i riječ, jer svi moraju zapravo opet ući u poniznost, opet polagati ispite iz njegovih knjiga, zatim prolazi duhovnost i onda takozvani bljesak i kasnije metodologija, tako da zapravo ja sam došao u tom trenutku kad je sve to kretalo. Znate što me zanima? Evo, profesor Lulić je vjeroučitelj, dakle kateheta. Po svojoj formaciji je nekako logično da ulazi u novu evangelizaciju, ovakve seminare. Ali što ste vi po struci da ste ušli u duhovnost, u tako nadnaravni svijet? Ja sam inženjer, inače u informatici se bavim u IT sektoru. I meni je bilo, kad ste mi postavili pitanje koje rečenice su vas pogodile, onda se sjećam u kinoteci još u studentskim danima, kad sam čuo profesora kao lagano kreće neka meditacija, kao postavio se pitanje ko sam to ja. Ja sam ono tad prvi put valjda to sebi postavio pitanje u 20 nekoj godini. To se sjećam. Sad to pitanje skoro svako jutro sebi postavljam i promišljam, ali sjećam se tog prvi put, ono, čekaj malo, stvarno, ko sam to ja, ono, ko je to, ono, nestvarna. Imate odgovor na to pitanje? Tražim ga svakodnevno i pokušavam ga otkriti da jednostavno ja sam samo onoliko ja koliko sam povezan sa Bogom, odnosno iz njega sam izašao, iz njegove ruke sam izašao. Oprostite, malo prije ste spomenuli ono iskustvo živoga Boga. Kako se ima iskustvo živog Boga? Evo, stručnjac ste IT područja, pa pokušajte nekako približiti i drugima koji nisu teolozi i katehete. Kako se osjeti živoga Boga? Ja sam to imao na jednom karizmanskom susretu još prije 23.10.2005. godine. Traje taj seminar 3 dana i treći dan ja sam tu u to vrijeme živio s curom. Neke stvari su mi dolazile prvi dan, ne bi to trebao, idi se ispovjedi, ok, ispovjedio se. I treći dan jednostavno dok je bila neka molitva, kao nekakav vodopada je krenuo kroz mene, ono, samo sam krenuo plakat, ono, neka ogromna ljubav. Plačeš jer vidiš koliko si jadan i nemoćan, ali opet u toj ljubavi nekako se, kuda se kupaš i ono, donosim odluke, neću više, ne znam, poljubiti curu usta, tadašnje, to mi je sadašnja žena, neću više kapi alkohola popiti cijeli život. I tu još neke stvari. Uđeš, ajmo reći, možda onako novoobraćenici u taj neki svijet gdje misliš da si sad ti jedna od stvari, da misliš da si najbolji. Drugi misle da im se ništa nije dogodilo, to kasnije što se vidi. I zato mi je dobro došla ova trezvjenost, gdje zapravo je profesor tako mirno učio. Pa dobro, da, s prijateljem mislim, da vidiš kako se druguje s njim svaki dan, kako sad to treba zapravo nastaviti, graditi, rasti iz dana u dan, jer bez rasta zapravo ćemo stati i smrznut se. Ono, kako ima ona slika dok čovjek hoda po zimi, dobro je dok hoda. Ako stane, gotovo je, smrznit će se. Znači, moraš neprestalno rasti. A kako je reagirala vaša djevojka na tu iznenadnu promjenu? Evo, spomenuli ste. Sad kad je čula da idem na tebe, rekla je, nemoj pričati o meni ništa. Dobro, samo još ovo, evo. Da, pa skoro smo mi tu prekinuli bili.
Da, bilo je to njoj šok, kako sad odjednog znaš. A kako ste to objasnili? Zašto ste donijeli? Pa rekao sam da sam susreo živog Boga, da sam shvatio da jednostavno ne možemo više raditi to što smo radili. Evo, da ćemo se ljubiti čak niti jezikom. Evo, to je sve bilo, da ćemo se držati za ruke. I to je već bilo, ja sam ono, ok, ako neće, neće ona, dobro. Ja sam odlučio da idem tako. Međutim, ona je to kasnije prihvatila i mi smo tu ušli zapravo u jednu novu kvalitetu veze tadašnje. Jer prije ono, nađeš se s curom i ono, vamo tamo, šta ćeš, samo gledaš kad ćete nešto malo tjelesno se pomaziti. No, međutim, sad su to krenuli neki razgovori, neka druženja. Kad ti znaš u startu da nećeš ništa, ajmo reći, raditi to veće, onda to je jedno drugačije, kvalitetnije vrijeme provodiš i dublje upoznaš osobu. Dakle, ovi seminari, zajednice, molitve i riječi, sve što je radio profesor Ivančić, to je za sve generacije, i za obitelji, i za studente. Svatko je nešto mogao pronaći za sebe, jer svi kad tad uhvatimo hrabrost i dođemo pred ovo pitanje tko sam, što sam, kamo idem, tko me je i za što stvorio. Gospodine Luliću, kako to uspijevate prenijeti? Različite su generacije, različita su iskustva. Kako je danas, 2022. ta pitanja ponovno postavljati, pogotovo pred mladim ljudima? Pa pitanje egzistencije je čovjek, dakle, to je sam čovjek. I djetetu, ja radim s djecom, ja imam 11, rekao bi, odjeljenja uživo, dakle, svaki tjedan puta 2, 22 sat. Ja kad vidim kako to funkcionira savršeno kod njih, i kod pubertetlija, i kod onih koji su još djeca, i oni koji su nekako adolescenti, već jer sam 15 godina radio u privatnoj školi, ja sam vidio da to funkcionira kod svih dobi. Ili recimo na našim programima za odrasle, pa jedan put vidiš kako ta izmjena kratkih navještaja, naših iskustava i ovoga o čemu sad je govorio naš Tomo, da to ljude zaustavi, da ta tišina u kojoj zapravo se sastaneš sa sobom je nešto tako dragocjeno u svakom od nas. To je zapravo jedna duboka čežnja. Sastati se sa vlastitim srcem, sa vlastitim središtem. Mislim da je to nešto što današnji čovjek zapravo jako traži. A da čak i ne zna kako bi to artikulirao. Mladi, recimo, primjećujem, uvijek sam se čudio na tim tezeovskim i ostalim susretima, uvijek volim nekako pratiti sve što se događa. I onda sam se mislio, Bože, kakvi su to? Sve to nešto intimističko. A zapravo je to potreba za dubokom tišinom. Znači, znamo šutjeti. Da. Ako nas je išta dovelo do ovih pitanja, onda je to ovo vrijeme pandemije i potresa gdje se preko noći životi mijenjaju, ostajemo bez svega, dolazimo do neizvjesnosti kuda će i u kojim smjeru krenuti virus u obitelji, kod pojedinca i slično. I mnogi su zapravo proživjeli jedan potres unutar duše da vide gdje smo, što smo zapravo ostavili za sobom. Ima li zajednica molitva i riječ i pogotovo vaši hagioterapeuti odgovore na ta kritična pitanja kroz koja smo prošli ove dvije godine, gospodine Luliću? Baš sam pitao večeras našu mentoricu Lanu Poljak iz Centra za duhovnu pomoć da je čujem ponovno, da budem siguran. Kaže, tijekom potresa je stradali su prostori u Vodnikovoj naši, ali smo radili stalno telefonski. A onda kad smo kasnije malo obnovili prostor, onda smo radili uživo. Onda je postoji danas jedan telefon gdje se direktno može čovjek, dakle, bez termina čuti i najaviti. Ali tako je i svim ostalim centrima širom Hrvatske. U hagioterapijskoj, dakle, to je ono gdje čovjek jedan na jedan može čuti, rekao bi, odgovore na onu, iz one svoje patnje u kojoj se nalazi trenutačno. Međutim, ja jednako tako doživljavam da ovo što ste spomenuli sada, da ja sam imao otpor isto u početku za te online programe, onako kratko. Onda sam shvatio, pa to je stvarnost. Pa treba ljudi, ovo je jedan znak, ovo je izazov. Tako da smo doživjeli, ja bih se usudio reći, blagoslov ovog vremena. Kad smo vidjeli, mi koji smo možda stari, koji smo manje vični tehnologiji, koliko je tehnologija i mediji zapravo jedna pomoć i to onoj stvarnosti koju je govorio naš prijatelj Isus iz Nazareta, da duh je slobodan od vremena, odnosno da je duh, on je svugdje, na svakom mjestu. Njemu se možeš klanjati, ne moraš biti u hramu, nego, ili na ovoj gori ili na onoj gori, nego svugdje. U duhu istini se čovjeka može sresti i ljudi se mogu sresti u duhu. I primijetio sam da ta kvaliteta za kojom ljudi
čeznu, se zapravo na ovaj način jako može buditi i posredovati. Naši evangelizacijski seminari iz vikenda u vikend, recimo, ako nekako ja osjećam da sam na čelu svega ovoga, ja sam iznutra jedan poticaj onako dubok dobio. Mi moramo svaki vikend ponuditi nešto. To je naš prilog u ovom slučaju čovjeku koji je izoliran, koji je uskraćen, koji je negdje onako pritješnjen je. Htjeli, ne htjeli. Pa po ono vrijeme, pogotovo kad nismo imali mogućnost čak ni liturgijskih okupljanja. Dakle, u tom smislu možemo jako nekako vidjeti kako u svakom vremenu postoje zbilja mogućnosti koje su duboko za čovjeka. Evo. No, moramo reći, dakle, zajednicu molitva i riječ čine vjernici laici. Dok je bio profesor Ivančić, imali ste konstantnu svećeničku prisutnost. Sada, kada je on u nebu, imate nebeskog zaštitnika, ali vi ste i dalje ljudi crkve. Yes. Dakle, zajednica ne radi ništa na svoju ruku, nego imate, recimo to tako, i crkvenu kontrolu, odnosno duhovnog savjetnika. Duhovnog savjetnika, ali i svećenike koji su izrasli iz zajednice. Ima. I na svakom, evo, kad to gledamo sada, gotovo na svakom seminaru se pridruži neko od svećenika. Neko dolazi da bi vidio kako se to evangelizira. Drugi iz poštovanja prema profesoru, recimo, pater Markus, pater jedan drugi Janez, koji prolaze formaciju koju prolazimo mi po pravilu. Pa meni je to nevjerojatna poniznost da jedan svećenik, sad slušam mene, laika, vjeroučitelje i nas četvero, koliko nas obično vodi takve seminare. Mislim, nevjerojatno kako je to kad Duh Boži ljude zahvati, onda mi stvarno jedni od drugih možemo puno primiti. Mi smo svjesni da je na tim našim evangelizacijskim susretima prisutnost svećenika jako dragocjena. I uopće da doživimo da netko, ali ja vjerujem da mnogi drugi to u svojoj praksi pastoralnoj svećenici koji su s profesorom slušali ga u literaturi koja je zbilja bogata ostala iza njega i dostupna je, da mnogi zapravo mnogo toga koriste u svom stvarnom djelovanju. Baš sam nedavno slušala jednu snimku emisije Gospodine nauči nas vjerovati profesora Ivančića, gdje je rekao: ma možeš ti imati CD, možeš imati knjigu, možeš čitati što sam ja napisao, ali ako mene ne čuješ, odnosno ako ne slušaš živoga svećenika, onda imaš samo znanje, ali nemaš iskustvo susreta. I to je ono što nam zapravo svećenici mogu dati. Tako je. Gospodine Brejar, vratimo se još malo vama. Evo, i mladi nas gledaju, obitelji nas gledaju, svatko možda u nekim svojim mislima, u nekim svojim traženjima. Kako se sada javiti zajednica molitve i riječ? Jel se tu prolazi neki ispit? Jel se nešto mora znati prije toga? I što se radi u tim prvim koracima? Kako to ide? Kako je to bilo kod vas? Baš sam malo pogledao brojke u zadnjih 5 godina koliko je bilo prijava. U zadnjih godinu dana 100 prijava otprilike, mislim 90 nešto. A u zadnjih od smrti profesora 320 za formaciju. Znači, ljudi se mogu otići na stranice zajednice i popuniti jedan formular i onda dolaze na listu prijavljenih i onda kad se skupi dovoljan broj ljudi, formiraju se grupe i kreće. Kreće se u formaciju po pravilu koja ima 4 jednostavne točke. Zapravo preduvjet je da se prođe bar 3 seminara ili ako su bili kod pokojnog profesora ili sad što zajednica drži. Onda prva točka je polaganje ispita pred vjeroučiteljima, susret sa živim Bogom i jedna hagioterapijska, jedna patologija, dijagnoza i terapija. I to, ajmo reći, u par mjeseci, to onako ide iz tjedan u tjedan. Ono, dobiješ prvo jednu kraću ono, lekcijicu i ono, misliš da je to puno, da dobiješ dužu. Je zahtjevno, je stvarno zahtjevno, ali toliko je to bogat sadržaj da ti čitaš 10 stranica, ne znam, iz susreta sa živim Bogom o egzistenciji, ti svaki put nešto drugo otkriješ iz toga. Tako da stvarno to, već to, ako samo to napraviš, sigurno ćeš profitirati. Onda ide druga točka gdje se prolazi duhovnost zajednice. Isto iz jedne knjižice Duhovnost u zajednici, molitve, riječ. Par mjeseci to prolaze te točke da se tu stekne iskustvo. Treća točka je takozvani bljesak, koji je zapravo profesor skupio 2013. godine ljude oko sebe kad je vidio da je zajednica mrtva, da treba novi izljev Duha Svetoga, i onda ih je skupio. Zapravo da ni sam nije znao
gdje to vodi. 8 ljudi, na kraju ih je, ja mislim, 7 ostalo. Kao malo će oni nešto krenuti. Preko godinu dana su se oni svako veče skupljali, gdje je profesor na koljenima dobivao i navještaje koje je zapravo prenosio njima. Oni su imali zadaću to odraditi do sutra i vraćali se sa iskustvima. I taj bljesak se, rekao je profesor, da se ne stavlja u knjige. Jer kaže, vi čitate te knjige pa ništa se ne mijenjate. Nego je rekao, to će se prenositi od osobe na osobu. Znači, to sad vodi jedna članica Kruna koja je sudjelovala tamo. Znači, prolazi se ti navještaji i cilj je stjeći to iskustvo Duha Svetoga kao osobe. To se ne može ni programirati, niti naučiti. A Duhu zapovjedati ne možemo. Kad bi se moglo. To su tri točke, ima još? To su tri i četvrta točka, onda se već ulazi u metodologiju, kako vodite seminare. I kako hagioterapiju. I kako hagioterapiju. Da. Jeste li vi imali onih 5 minuta izlaganja koje su prošli drugi članovi zajednice? Da, pa evo, ja morate se sad, doći pred da, druge i govoriti. Polako se uključujem malo. Ja isto sad dobijam te mrvice, ajmo reći, na seminarima. I stvarno jedno lijepo iskustvo. Kako je doći pred ljude i u 5 minuta reći ono od čega srce gori? Pa kako ću to reći? Kako birati ono što je najvažnije? Da, to mi je bilo, kako je rekla prije jedno mjesec dana Marina, kao ideš negdje nastupati, bojiš se, znači, ok, misliš da ti možeš nešto. Nemaš zapravo pouzdanja da će Isus biti s tobom i Duh Sveti da će te nadahnuti. Znači, samo je stvar, kao što profesor kaže, neće Duh Sveti doći tebi sad, ti sjediš da ništa ne radiš. Kreni nešto raditi, idi napravi korak, tad će on doći i pomoći ti. I zapravo tu je to, kreni djelovati i radi sve što možeš svojim snagama. Kad ne možeš, zavapi, sigurno će doći pomoć. Kada govorimo o zajednicama, bilo koje karizme i duhovnosti, važno je reći da zajednice nisu svrha same sebi, nego biti kvasac društva i svi članovi zajednice molitve i riječ u stvari pripadaju svojim župama, svojim obiteljima. Vi niste izolirana neka elita u društvu, nego, evo, konkretno vi, gospodine Brejar, imate župu, imate obitelj, uključeni ste u sakramentalni život, što je zapravo bitna stvar da biste mogli funkcionirati kao član zajednice molitva i riječ. Dok sam prolazio prvu točku, u jednoj knjizi profesora je bila rečenica: vičete na svoju djecu, vređate Boga i vređaš Boga i njih strašiš, kao. Tako me pogodila ta rečenica, jer ono, roditelj si, četvoro male djece, svijet ti kaže moraš postaviti granice, mora se znati autoritet, pa moraš nekad i zavikat na njih ovo. Ono. I stvarno me, od tad kad me to toliko pogodilo, sam počeo drugačije pristupati toj djeci i stvarno se vidi da to može i drugačije, bez tih nekih izljeva, ljutnji. I zapravo sam vidio da opet radom na sebi ja mijenjam zapravo i njih. Tako da je to isto zanimljivo, kako isto ta jedna rečenica, nije baš profesorova, ali iz knjige, mijenja nešto što je konkretno moja obitelj. Recimo, ja vjerujem da je to na blagoslov moje djeci. Zapravo, smisao zajednice nije idemo promijeniti cijeli svijet, nego prvi svijet kojega možemo promijeniti, to je vlastiti. Supruga vas i dalje prati u ovom ritmu, jel? Duhovnog rasta. Supruga prati, da, koliko može, da. Podržava, kad sam je rekao da idem, ono, rekla je dobro, ide, nema problema. Ono, i vidi sad, ona vjerojatno bi se bunila da vidi da sam ja malo zastranio ili nešto. Ovo je program Uživo, gospođo Sevori. Duh je nadahnuo i neka ovo svjedočanstvo bude i drugima ohrabrenje. Dakle, u zajednicu molitve riječ se može učlaniti, mora se proći formacija. Evo, na internetu ima tih informacija više. Gospodine Luliću, vraćamo se još hagioterapiji. To je ona antropološka medicina koju je znanstvene osnove dao profesor Tomislav Ivančić kao jedinstvena grana i metoda liječenja svetim, recimo to tako. I Hrvatska je premrežena hagio asistentima, hagioterapeutima koji su danas više nego ikada potrebni. Kako funkcionirate? Gdje su centri? Gdje se može doći do vaših terapeuta? Pa evo, ono što sigurno znam, da u Rijeci djeluje hagio centar, u Slavonskom Brodu djeluje, u Osijeku djeluje hagio centar, hagioterapijski centar. Zatim,
koja su još mjesta. Sve imate, poštovani dragi naši gledatelji, na stranicama isto tako. Dakle, ovdje u Zagrebu, Vodnikovoj, postoje centri manji, veći, tamo gdje ima jedan HG asistent, dakle, postoje takvi centri u Našicama, u Požegi, u... Dakle, na raznim stranama imamo danas mrežu oko 45 do 50 HG asistenata koji djeluju. Znači, ima mnoštvo onih koji su negdje u toj četvrtoj točci formacije, nekako se profilira u ljudima tko je nekako za tu hagio, komu je pod A, rekao bi tako, hagioterapija. Dakle, svi se osposobljavaju, hagio asistenti i evangelizatori istom duhovnošću. Formacija je ista, jer je duh ono što oživljava i kršćane i duh je ono što je lijek za one ljude koji su u svijetu. Hagioterapija je za ljude, za njihovu antropološku, za našu antropološku dimenziju koju ima svaki čovjek od stvoritelja. Prema tome, to je jako važno da danas nekako razumiju možda ljudi koji nas možda prvi put prate ili nešto slično. Znači, duhovni zakoni su one koje stvoritelj stavio u čovjeka. Međutim, hagioasistent nosi u sebi isto onu snagu koju je nosio Isus. I hagioasistent ne čini od čovjeka koji je u potrebi kršćanina, nego ga podiže, povezuje ga s dobrotom, sa istinom, sa mudrošću, sa ljepotom, sa smislom i zapravo na taj način pomaže. Hoće li taj čovjek kasnije potražiti dalje izvor svoje egzistencije? Vjerojatno hoće. Tako da, profesor će reći, hagioterapija je priprema za evangelizaciju. Ona zapravo zahvaća čovjeka u njegovoj egzistenciji. I zato je to nešto što zapravo, mogli bi reći, danas treba svaki čovjek na ovoj zemlji. Zašto? Zato što, baš sam danas nekako, jako sam imao potrebu pokazati taj u mojim osmim razredima, odnos racija i uma. Racio je prirodoznanstvenog dragocjeno područje. Međutim, um ili intelekt, to je ta druga vrsta inteligencije koja je tako dragocjena i koja nam danas kao ljudima, ja bih rekao, usudio bi se reći učilištima i uopće čovjeku nedostaje. Nekad je taj postao ta jedinstvenost, to prožimanje te znanosti odozgor i te čovjekove znanosti odozdo. Znači, jer uvijek se pitamo, a tko je instalirao taj svemir? Otkud te galaksije? Tko je tu prvu česticu, rekao bi, učinio životom? I tako da, taj spoj. Znači, da od tog prirodoznanstvenog, analitičkog pristupa koji je prirodoznanstveni, i to je tako dragocjeno. Mi smo danas u tom smislu, hagioterapija je stvarno lijek za svakog čovjeka da ga cjelovito doživimo. Znači, da on nije vegetativna samo i psihička struktura, nego je on antropološka struktura. A ta antropološka struktura je njegova duhovna dimenzija. A ova milosna dimenzija koju mi kao hagioasistenti i evangelizatori nosimo, evangelizatori nose da ožive crkvu, a crkva nosi da oživi svijet. Prema tome, to je taj kvasac gdje su kršćani nekako svjedoci. Htjela bih ovdje samo zahvaliti vama, poštovani gledatelji, koji ste i na najavi ove naše emisije na Facebook stranici Laudato Televizije već s nama podijelili svoja sjećanja na hagioasistente, što ste doživjeli 90-ih, kako ste iskustva preživjeli zahvaljujući pomoći hagioterapije, koja neće dati tablete, neće dati nikakve injekcije niti medicinske postupke, nego zapravo ustrajnim radom ići u ono što je u čovjeku dobro, a svako je zapravo dobar u sebi. Jer samo ga treba pokrenuti i da se vrati svome stvoritelju. Tako. Put negdje malo traje duže, negdje malo kraće, ali hagioterapija nema samo svoju nazočnost u Hrvatskoj, nego za života profesora Ivančića već je bila priznata u svijetu. Je li i danas tako? Tako je. Danas imamo i djelovanje u Austriji, centre pod širom Austrije, imamo i u Njemačkoj. Imamo formaciju također, jer primijetili smo da formacija nekako daje cjelovitost i daje povezanost. Jer hagioterapija je nikla iz jednog obraćenja profesorovog. Dakle, možemo reći, kad je on 1975. doživio to duboko svoje iskustvo, a onda sve ono što je gotovo živio, dakle, do smrti, sve to nije neka kabinetska znanost, nego je to jedno duboko iskustvo, jedne življene duhovnosti, koja zapravo je, kao i na Isusu, s jedne strane je pozivala one koji će poći za njim, a s druge strane davala je svima iste svoje riznice. Toliki su ljudi slušali Isusa i svi su nekako
uživali slušajući ga i ozdravljali slušajući. Nekako slično bi bilo i normalno bi bilo da se to događa i danas po nama. I zato je ta naša karizma s jedne strane navještaj, kerigma, a s druge strane liječenje srca slomljenih. I u svijetu danas možemo reći i u Irskoj, i na svim stranama, i u Ukrajini, i u Poljskoj, imamo već konkretne zajednice. Bogu hvala da je tako, a sad se vratimo onome što i naši gledatelji zasigurno očekuju. Gdje doći do pisane baštine profesora Tomislava Ivančića? Vjerujem, ako ste čitali knjige, ako ste slušali emisije, pratili snimke putem interneta ili možda nekada još imali kazete sa seminara i tako dalje, da biste rado to imali u pisanome obliku. I sada je to ono ključno pitanje, gospodine Luliću, što je zajednica Molitva i riječ napravila da ta baština dođe do što većeg broja vjernika kojima trebaju šalabahteri. Tako je. Da, slušali smo profesora kad je bio živ, međutim, idemo mi dalje i moramo dalje, ali bilješka neka dobro bi došla. Pa i apostoli su zabilježili evanđelja. Jako su primili živu riječ. Znači, dva su uvijek izvora, pisana riječ i predaja. Prema tome, tog smo mi svjesni. Dakle, ta predaja od ostavštine našeg profesora, nekako na to sam ponosan ovoj petoj godišnjici. Evo, osobno nekako govorim u ime cijele zajednice i u ime svih onih koji očekuju ovakvu informaciju. Dakle, sklopili smo jedan ugovor sa izdavačkom kućom Teovizije, koju je profesor izdavačka prava ostavio oporučno. I oni su negdje ljudi koji su odlučili ne baviti se više izdavanjem profesorove knjiga i mi smo sklopili jedan ugovor po kojem zapravo zajednica Molitva i riječ ulazi u posjed izdavačkih prava. I mi smo već jedan dio, mogli bi reći, tih knjiga preuzeli i nastavit ćemo i knjiga će sigurno biti. Do negdje do 6. mjeseca u potpunosti ćemo taj novčani iznos, tu transakciju, rekao bi, zahvaljujući se našim dragim gledateljima koji nas podupiru u tome, do kraja ostvariti. A to znači da to izdavaštvo, da jedna zajednica iza sebe ima jednog takvog stvarno čovjeka koji je teološko toliko bio marljiv i kako sve ne. Tako da možemo reći da je to jedna naša logistika i ovo što preko zaklade Tomislav Ivančić, zapravo to nju doživljamo kao logistiku za naše djelovanje. Evo, možda najkraće toliko, ali u svakom slučaju ono što nas još raduje, to će biti sigurno novi materijali, to su audio materijali dok je profesor djelovao u kinoteci, zavrtnici, to su njegove propovjedi. To su sve materijali koji nisu zapravo pretvoreni u pisanu riječ. Poruka evo zaklade je uključi se da pisana riječ i dalje živi. Otkrivamo čovjeku da je lijepo što postoji, poštovani gledatelji. Dakle, na internetu možete naći stranicu hagio.hr. Ondje imate osnovne informacije, sadržaje, tekstove, pa među ostalim i naših gostiju. A isto tako posebno poglavlje je ova zaklada Tomislav Ivančić koja se brine o tome da njegova pisana baština ponovno bude objavljena, da knjige budu dostupne, da ono što je samo za sada još u audio obliku bude prepisano, jer to nam uvijek dobro dođe. Nakon 5 godina, evo, mi nastavljamo dalje. Sada se molimo za nebesku zaštitu i zagovor, ali hrabri smo, pa možemo rasti. Tako je. I dalje zajedno s crkvom, jer nije profesor Tomislav Ivančić vas stvorio za sebe. Ne. Je li tako? Ne, ono što je jako lijepo i što će mnogi od nas reći, gotovo svi, on nikad ljude nije vezao uza se. On je ljude povezivao sa, kako on reče, sa svojim šefom. Kako je on s njim, kaže, vidjet ću. Kad je u pitanju moje vrijeme, kako ću vam moći odgovoriti, tako možemo reći, ja ga poznajem, ne znam, od 19 godina pa nadalje, jako mi se svidjelo što je tako svakom davao vremena, da kraj njega polako si mogao postajati ono što jesi. Ja sam nekad bio veoma stidljiv, veoma, ne znam, ja nesposoban nešto javno reći, uvijek su me autoriteti paralizirali, a onda sam doživio da ja kraj njega u emisijama mogu razmišljati, da ja mogu njemu biti nekako ono, gotovo, neću reći ravan, ali tu negdje onako... Da, to nije bilo programirano da on vama unaprijed kaže pitanje, ništa. Jel? Nikad ništa. Evo, nekako možda, evo, tu je to Tomislav isto kako je on to doživio, ali ja sam stvarno nekako doživio da ljude
privezuje za one talente koje zapravo, da otkriva u čovjeku one talente, svakom čovjeku. I nikad nije nešto čuvao sad kao ekskluzivno što će negdje izreći, nego je to odmah izrekao na radiju. Odmah je to izrekao na nekom seminaru što je otkrio, što je spoznao. Tako da ta njegova velikodušnost, nekako kad čujem to njegovo ime i kako nas je ljudski okupljao. To znači, ma svaku večer smo bili, bio je u bolesti, mi smo bili kasnije nastavljeni, jedan isto takav oblik formacije gdje s nama, evangelizatorima, svakog ponedjeljka, onda bi se družili. Onda, on je bio najsvježiji, najdulje je bio Buda. I čak i u vrijeme bolesti. Do posljednjeg trenutka zapravo u molitve, a vjerujemo i računamo s tim sada. E sad, možemo li pokazati na gospodinu Brejaru kako izgleda tih 5 minuta, s obzirom da još otprilike toliko imamo u emisiji, kad se da zadatak nekome iz zajednice Molitva i riječ prije nego što krene u evangelizaciju, je li se da tema unaprijed ili kako to funkcionira, profesor Lulić? Ja doživljam, recimo, s Tomislavom suradnju kao jednim vrlo iskusnim mladom osobom, mužem, čovjekom koji... mi smo ipak drugačiji u tom smislu. Profesor je nama rekao, u tih 5 minuta moraš reći svoje iskustvo, ono bitno. Po mogućnosti nadopuniti mene. Ali mislim... Evo sad, Tomislav može reći kako se on osjeća, ali recimo ja sam jako ugodno se osjećao vodeći s njim, evo neodavno, u nekoliko evangelizacijskih seminara. Evo, sada vas gledaju očevi, supružnici. Što biste njima rekli? Zašto stati na noge na ovakav način? Pa i proći i ovo polaganje ispita za članstvo u zajednici i uopće ući u tu duhovnu zajednicu molitva i riječ. Daćemo vam 3 minute. Može? Može. Evo, prvo da se ne dovežem na ovo. Znači, kad vodimo seminare, onda Ivica, recimo, ne najavi baš što će te pitati. I to je zapravo dobro, jer si onda skroz u tome pratiš. I ono kad znaš nekako, ono, čekaš to, već smišljaš šta ćeš reći, nije to to. Ali što reći, zašto se uključiti? Prvo, ako imate bilo kakav poziv, znači, ne trebate sad vi se na silu uključivati, ovo ima toliko tih zajednica i drugih, svako negdje drugdje pozvan. Ali ako vam je taj sadržaj od profesora Ivančića ikad dotaknuo vas ili mijenjao, sigurno ćete se obogatiti u ovoj formaciji. Ma na prvoj točci, ako dođete, zapnete, 100% ćete nešto dobiti od toga, jer to je takvo jedno bogatstvo. Ti ozdraviš od stvari za koje nisi ni znao da si patio, ono. Nego to jednostavno malo po malo, ko kora od banane, onako se ljuštiš i ono, i krhotine spadaju s tebe, ozdraviš od strahova za koje misliš da su normalno, ti si takav, bojiš se nečega i to je to. I onda lagano ti kroz te seminare, kroz taj sav sadržaj otkriješ nešto, korak po korak to makneš. Sljedeću stvar makneš. Znači, šta je meni recimo još od tih rečenica kad sam bio razmišljao, toliko pogodilo kad kaže u Bljesku, tvoj molitveni život ti može biti zapreka do Isusa Krista. Znaš, moj molitveni život. Pa ja znam, moj molitveni život je ono put do Isusa Krista na prvo. I onda onako se totalno ono, šokirate to, čekaj malo kako. I onda stvarno vidiš, ti možeš ući u neku formu, formalnost, biflaš te molitve, ali čekaj malo, onda, ili ti vjeruješ u molitvu ili vjeruješ onome kome se moliš. Znači, nije molitva nekakva magija, sad ti nešto izgovaraš i da će se to dogoditi. Naprimjer, takva stvar. Onda šta još da spomenem? Zapravo je ovo bilo sad šokantno. Mm-hmm. Profesor je radije se zadržao na jednoj riječi nego nizao idemo biti maratonci u izgovaranju bilo koje molitve ili bilo koje formule. Trebalo je to proživjeti, ali ono što je zapravo nosilo njegov život i kao profesora teologije i kao svećenika, živi Isus iz Nazareta. Sjećam se baš te njegove formulacije. On je povijesna osoba i zato kažem Isus iz Nazareta. On je stvaran, on nije apstraktan. To je Isus koji mijenja živote. Evo i vi ste tome svjedoci. Ja vjerujem da ima i među vama, poštovani gledatelji, puno onih koji su doživjeli iskustvo živoga Boga, bilo slušajući profesora Ivančića ili živeći sakramentalni život, jer sve ovo što radite, ići na seminare i slušati i čitati, ako ostane zatvoreno samo u sebi, ne donosi ploda. Ne, mi smo svjesni da je ovo nekako
Inače, crkva je za druge. Isus Krist je bio sav za druge. Crkva je zajednica spasonosnih ljudi koji nose spas. Prema tome, ja nekako duboko doživljavam da je to za pa usudio bi se reći, za sve narode. I danas ljudi najviše žeđaju upravo duha Isusovo koji vodi crkvu, znači duha svetoga. Jer, mislim, ako komu treba, a to svakom od nas u crkvi, treba iskustvo osobe duha svetog. To znači da imamo jedno duboko iskustvo doživljaja jednog vodstva. Znači, jer na kraju krajeva duh sveti ostvaruje svako posvećenje ili izvršava svako posvećenje i ostvaruje dijelo spasenja do kraja svijeta, kaže euharistijska molitva. Prema tome, u tom kontekstu nekako doživljava da mi tom prihvaćanjem ove odgovornosti pored svog laičkog načina života ili usred života, bolje reći. Jer ne postoji nekakav život u svijetu i život u, ne znam, postoji jedan jedinstveni život. U tom jedinstvenom životu sam ja kao jedinstvena osoba nekako onaj koji jednostavno cijelom svojom osobom svugdje nastupa. Kao što je u ostalom Isus takav bio. Čekamo vas i u idućem nastupu. Ne nastupa radi, nego svjedočanstva radi. Tak. Za večeras vam hvala. Još ćemo samo reći. Sutra u srijedu djelatnici i studenti KBF-a obilježit će godišnicu smrti u crkvi Svetog Martina u Vlaškoj ulici, a zajednica molitva i riječ u četvrtak 17. i to u večernjim satima. U 19.30. Naš duhovni savjetnik Marko Kovač predvodit će euharistijsko slavlje još sa nekim svećenicima za koje ne znamo koga će dovesti. I liturgijski će biti sigurno svečano. Evo. U Svetog Kvirina. Svetog Kvirina, na Pantovčaku. Hvala vam lijepa, cijenjeni gosti, za večerašnje sudjelovanje u programu Laudato televizije. Evo, hvala vama i Laudato televiziji da smo smjeli o ovako dragom čovjeku progovoriti. Rekao bi profesor, lijepo je što postojite. Također. Poštovani gledatelji, lijepo je što postojite i vi. I hvala vam što podupirete Laudato televiziju, ali i zajednicu molitva i riječ. Više informacija o svemu što smo večeras govorili potražite i na internetskoj stranici hagio.hr. A što je obilježilo ovaj utorak, pogledajte u pregledu dana na kraju emisije. Sutra pak pratite izdvojeno koje donosi aktualnosti o životu crkve i Hrvata u Bosni i Hercegovini. S vama će biti kolega Josip Bartulić. Hvala vam za večeras. Doviđenja. U Duhovno-pastoralnom centru Emaus u Bijelom polju pokraj Mostara održano je 24. redovito godišnje zajedničko zasjedanje Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine i Hrvatske biskupske konferencije. Uvodni pozdrav uputio je do predsjednik Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine monsignor Tomo Vukšić, vrhbosanski nadbiskup metropolit i apostolski upravitelj vojnog ordinarijata u Bosni i Hercegovini, posebno pozdravljajući kardinala Puljića te čestitajući novom dubrovačkom biskupu Roku Glasnoviću. Istaknuo je kako se ovo redovito zasjedanje događa u vrijeme kad je Bosna i Hercegovina već mjesecima zahvaćena nesporazumima političke naravi koji izazivaju osjećaje straha te da kao kršćanski vjernici žele dati svoj doprinos za izgradnju društvene usloge i biti svjedoci nade također u ovim kušnjama. Predsjednik HBK zadarski nadbiskup Želimir Puljić izrazio je zadovoljstvo što je prije četvrt stoljeća odlučeno o zajedničkim godišnjim okupljanjima na područjima dviju biskupskih konferencija. Nekoliko je zajedničkih tema. To je briga, dušobrižnička briga za naše vjernike i iseljenike u inozemstvu. Papinski hrvatski zavod u Rimu redovito je druga tema. Zatim održavanje molitava za žrtve drugoga svjetskog rata i poraća i povezano također uz ono što mi zovemo u svojoj terminologiji liturgijska pitanja, prije svega prijevodi i izdavanje liturgijskih knjiga koje se koriste bilo za slavljenje sakramenata, bilo za druge naše obrede. I naravno ponekada još iskrsne i neka druga zajednička tema. Mi ovdje osjećamo da smo kao pastiri na istom zadatku, da imamo iste probleme, iste muke, pripadamo istom narodu, iste nade. I zato nam je ovaj susret uistinu jedno osvježenje, jedno ohrabrenje gdje jedni drugima, rekao bi, na jedan indirektan način kažemo drago nam je da ste tu, da ste zadovoljni, da radite, da se mučite kao i mi i onda podijelimo te svoje muke i radosti i tjeskobe ako treba. S obzirom na ranije spomenutu tešku političku situaciju,
Biskupi su na novinarskoj konferenciji pojasnili kako vide svoju ulogu u težnjama za stvaranje bolje budućnosti naroda u Bosni i Hercegovini. Gdje god da jesu prava ugrožena, mi ćemo upozoravati i gdje god jesu poštovana, mi ćemo pohvaliti, jer to je naše poslanje, i promovirati iznad svega čovjeka i njegovo dostojanstvo, uključujući naravno i vjerska prava. Vjerska prava su dio ljudskih prava. I zauzimamo se za prava ne samo katolika, i u ovom slučaju vi ste postavili pitanje vezi Hrvata, nego za prava doslovce svakoga drugoga. Ako smijem reći kao pojedinac iz hrvatskoga naroda, onda mogu sažeti otprilike ovo. Sve ono što očekujem da bude poštovano na području mojih prava, želim da bude poštovano i na području prava bilo kojega drugoga čovjeka. Hrvatska ima obvezu, to znamo svi, dakle obvezu, budući da su potpisnik Daytonskog sporazuma, za voditi brigu o narodu Hrvata koji su tu, a vodeći brigu o svom narodu, zapravo vodi se brigu o cijeloj državi, koja, evo, kako vidimo, u nekim segmentima je zaista zakočena, blokirana. Ne znam, ne bi tražio krivca, ali mi je žao da stvari ne idu naprijed. Mi se nadamo ulaskom Hrvatske u Europsku uniju i možda sa tim novim procesom koji ide naprijed, da će i Bosna i Hercegovina ugledati jedan put tu istu perspektivu, jer hoćeš, nećeš, kogod bi se nismo zadovoljni pod navodnicima sa tom Europskom unijom, ipak ima neke standarde koji su, čini mi se, nužni za osiguravanje prava, slobode i dostojanstva. Dodao je kako se pastiri crkava u Bosni i Hercegovini s optimizmom i vjernošću svome poslanju ne umaraju pozivati i sokoliti vjernike da ostanu u svoja ognjišta i u svoja svetišta, te da u tome imaju podršku Hrvatske biskupske konferencije u čijim su molitvama. Spomendan Svetog Valentina proslavljen je u Đakovačkoj katedrali Svetoga Petra posebnim blagoslovom za bolesnike i svetom misom koju je predslavio velečasni Josip Ivešić, župnik Đakovačke župe Dobrog pastira. U svojoj homiliji kazao je kako kao vjernici u spomendanu svetaca želimo pronaći poruku, odnosno ono nešto što nam može pomoći da još konkretnije živimo svoju vjeru. Povezujući evanđeoski odlomak sa životom Svetog Valentina, istaknuo je važnost Isusovog poziva na nasljedovanje. Isus poziva čovjeka da ga nasljeduje, ali mu daje slobodu. Hoće li ili neće odazvati se njegovu pozivu? I Sveti Valentin imao je mogućnost i mogućnosti prihvatiti ili ne prihvatiti Krista. Prihvatio je Krista svim srcem, jer je upoznao njegovu ljepotu, ljubav i radost zajedništva s Isusom. Jedna od usmenih tradicija veli kako je u trenutku kada je rimski poganski car tražio da se Sveti Valentin odrekne Krista, Sveti Valentin mu je odgovorio: svijetli care, kad bi bar nešto slutio od Božje slave, to nikada ne bi od mene tražio. Krist je za mene pravi Božji sin. Kad bismo i mi danas bare malo slutili od Božje slave, kako bismo mu radosnije pripadali i služili, kazao je velečasni Ivešić. U nastavku se osvrnuo na zaljubljenost, rekavši kako zaljubljen čovjek ne vidi kako itko drugi postoji osim ljubljene osobe. Osobito je to vidljivo kod mladih, koji ne vide, ne čuju i ne doživljavaju potrebe drugih, već su isključivo fokusirani na voljenu osobu. Takvu zaljubljenost u Krista želim svima nama, kazao je. Drugo što je prisutno u evanđelskoj rečenici današnjega dana je potreba ili zadaća odricati se sebe. Čovjek okrenut sebi ne može pravo vidjeti drugoga, pa ni sebe. Ako nisam spreman svoj pogled podići od sebe, od svoga života, neću biti u mogućnosti susresti drugoga i prihvatiti drugoga. Odreći se sebe nije nimalo lak zadatak, osobito onda kada je čovjek u problemima.
u bolesti, nevoljama. Često je u napasti da svoj pogled usmjeri samo prema sebi. To donosi u čovjekov život nezadovoljstvo, strah, depresiju, neizvjesnost, sumnje. Moći podići pogled prema drugome znači prepoznati kako u svojoj nevolji nisam sam, ali lakše je tada potražiti pomoć, jer u svome životu usmjereni smo jedni na druge i pozvani smo darovati drugima ono što od Boga besplatno primismo, a to je ljubav.